Lijep pozdrav sa Crvenog trga, evo, danas je nešto mirnije, to je ono zatišje pred buru, navijat ćemo krenuti vjerojatno u nedjelju, naravno i cijeli dan. Lijep pozdrav sa Crvenog trga, prognoze, ma ajmo ovako, ajmo ostaviti te utjehe da je ovo do sad dobro, naravno da je dobro, vrhunski su napravili dečki, svaka i čast svima, ali ajmo probati još taj jedan korak napraviti, ajmo probati ipak biti prvi, to bi bila velika stvar za malu zemlju. Velikih snova. Pozdrav svima. Prognozu neću davati osim jedne. Mi ćemo biti prvaci svijeta. Gotovo sigurno, ali nemojmo unaprijed ništa govoriti. Uživajte. Lijep pozdrav iz Moskve. Ćao.